Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Ako niste, zapratite kanal, ostavite lajkić. Današnje video gledate Janske otoke. Tako se zove ovo ovdje mjestašce, prelijepo. Evo ima ovdje, odmah nas čeka vodopad. Raj na vodi. Rijeka Janj. Rijeka Janj izvire 13 km južno od Šipova, na nadmorskoj visini od 612 metara, u izuzetno dubokom kanjonu, čije su litice i preko 200 metara. Baš u Janskim otocima rijeka Janj se razlijeva u mnogobrojne potočiće, koji se nakon nekoliko kilometara ponovo spajaju. Evo, ima turista ovdje, ljudi. Idemo da vidimo šta ima, šta nema. Ima i ova molčica. Evo, mogu se i suvenir kupit ko hoće. Gledajte ovo ovamo. Baš su zanimljivi do sad ovo. Netaknuta priroda rijeke Janj. Rezervat Janske otoke su popularno turističko izletište i najatraktivnije izletište u Šipovu. Mir, bogatstvo bujnim zelenilom, šumama i rijekom Janj je ono što najviše privlači turiste. Idemo da vidimo Janski otoci. Ne znam, nemam puno informacija. Ovo sam slučajno zalutao. Evo ovdje. Dobro, da vidimo kakvu oni ljepotu kriju. Šta se može očekivati od nje. Vo, ovo do sad što izgleda fantastično. Baš. Prelijepo. Ima dubine ovdje. Ovo i ova je rijeka. Kosti ledi. Zanimljivo je da je Janj jedna od hladnijih rijeka u zemlji, čija je temperatura bez obzira na godišnje doba uvijek oko 8 stepeni Celzijusovi. Vidite, ima ovi otoka, sad kako hoćete, nemam ja go, onaj drona, da dignem dron pa da vidim to. Evo, ovako izgleda fantastično. Wow. Ovo je baš, ovdje ima dubine. Ima metar i nešto. Pa baš ima ovi otočića, kako hoćete. Zanimljivo. Sad ovo bilo dobro se skinuti u papuće i hodat kud može. Evo, ja sam bahnuo na ove otočiće. A, vodopad. Vidite. Tako da ne znam neku trebam onaj ić. Evo, raj na vodi. Evo, ovdje ima lanac, ne može se prići. U, mečke dobre. Hajmo onda ovamo da vidimo, ima vodopad, vodopad, evo još jednog mečke, ovaj je malo bolje očuvan, ovdje.
recenzija mečke. Evo ljudi, ovdje imaju table za vodopad, tako da idemo da vidimo. Sad ovdje može li sikud? Ne može. Ovamo ništa. Ajmo, malo smo upali aplikaciju da vidimo. Evo ga. Tabla za vodopan. Jo. Ljepote. E, ovo je se zove. Štete ovo da nisam snimio. Koja ljepota, ljudi. E, pravo, mali brzaci, puni ovi mali vodopada, kaskada. Ima ovi mlinčića, mlinica, vodenica, pravo. Sad idemo ovamo dole, pratim ove table vodopad. O, jes dobro napravilo, vidi korto za vodence. Ovamo stara vodenca. O, ima, kako gledate, neku mali potočić teče. Evo, vodenca nije u funkciji. Vidite. Vidite ovamo. Vidite, konoba kod Aci. Wow. Ovo je prelijepo. Kako to sve izgleda. Idemo dalje, nastavljamo džir oko Janskih otoka. Evo ovdje još jedna vodenca, kak ste? Wow. Sad tamo vam je isto sve, ne znam, ono, vrijedi li ulaz. Mada ima ovi, evo, bolje je ovo, gledajte ovo, je zanimljivo. Baš lijepo napravilo, evo mostić, evo. Željezo. Izgleda ovdje nikom ne treba željeza. Tako da stoji još uvijek, evo ovdje baš lijepa i vodenčica. Ovo gore je kućica, pametno. Vidite, ovi konoba koliko hoćete. Baš su prelijepe. Ovdje je ljeti kad je najveća temperatura, a danas je to tako, do 33 stepena. A ne, šta, sad ću vam ući tamo, ništa. Evo sebi neko napravio da je blizu. Vidite, gdje god krenete ima ovi. Au. E, ovo je dobro. Ovo je dobro. Oba.
Zato kad upekne u julu i avgustu, ovdje je prava milina. Sve ovo je udaljeno samo sat i 30 minuta vremena od centra Banja Luki i 4 km od Šipova. Vidite, ima ovi kuća. Malo odmaknuto. Od ovih otoka. Evo, pratimo ove table. Vodopad, da vidimo taj vodopad. Mene vodopad zanima. Ljudi, nisam vam ja onaj kod turista da ulazim u nekonobe i ono, pa da vam objašnjavam. Ovo je stolca, ovo je sto. To imate tih videa, ja ovako ovo. Evo, ovdje nije niko prošao. Evo, gledajte kako dobar kamin. Ma e, samo još janje i... U, vidite ovo. Evo. Kakva vodenca, šta je ona para zaradila? Gledajte koš nas u vrata. Nema metar. Ha, to ovo treba. To se zove priroda. Ne staći tad konoba. Evo isto. Gledaj, stara prava štala. Nema joj. Omašali smo vodopade, hajmo se vratiti da vidimo gdje su. Sad imamo mi čovjeku kroz dvorište, jel su vodopade ovamo gore. Ne znam, probat ćemo, valjda se neće ljuti čovjek. Evo ovdje ima put. I prošli smo. I da vidimo. Oj, idemo na čuvene vodopade. Ja sam omašio stazu. Vodopadi. Ja sam čovjeku kroz dvorište, pa tako ću malo izrezati jedan dio. Ipak ima neki put. Ali ovo moramo vidjeti. Au! Ljudi! Ovo je fantastično. Nevjerovatno. Nevjerovatno. Evo, ovaj me cuko ovdje zabavlja. Vidite ovaj ovdje most. Wow! E ovo vas je malo ljudi došlo da vidi. Pretpostavljam. E, ovo je fascinantno. Ovo je prvi vodopad. E, hajmo sad vidjeti drugi vodopad. Kakav je. Ja mislim da je ovo veliki vodopad. Znači, ne idete preko mosta, nego ovdje kaže da može. I sad idemo. Wow! Vidite ovdje ovu strahote. Strahote, ljudi. Nekako još tamno ispod. I sad ovamo nastavljamo ispod. Snimću vam kuda možete. Mada imaju svi oznake za vodopad. I ovo koristi se staza, što je zanimljivo. Ovaj je prvi nevjerovatan. Ma vodopadi su... Zakon. Da vidimo sad ove druge. Ovaj već uči gdje dolazimo. A,
ljudi! Koja strahota! E, ovaj me voda... naježio sam se! Rijeka Janj! Svaka čast! Naježio sam se dok još ga nisam dobro vidio. Ima dole, ispod. Još. Evo ovdje izgleda da je glavna zona za vodopad. U ljudi. Ne znam kako se čujem, ali ovo je premoćno. Strah me prići bliže. Ovo je uživo, nevjerovatno. E, ja mogu ovdje cijeli dan sjeti i uživati. Ne znam hoću li se išta čuti. Evo ljudi, preporuka, ako svratite na Janske otoke, svakako posjetite ova dva vodopada. Ako i niste posjetili, niste ništa vidjeli. Ako imalo volite vodopade. I sad ovamo idemo. Ovo je ovdje nevjerovatno. Koji vodopad. E, ovo vrijedi posjetiti. Sad valjda može ovdje. Evo da vidimo kud ide ova staza. Ja nisam pravo uboj, ja sam tamo cestom kod svi. Ali evo ima pokošeno da vidimo kud ide. I kud se može. Evo da vidimo ovdje. Kad smo već. Evo, iznad malog vodopada. Tik iznad. Hajde da vidimo ovam ovu. Wow. Nevjerojatno. E, ljudi, ja sam ispunjen. Jeeej, kako mi je drago što sam vodopade vidio. Sad ne znam, evo, kod ovo, kod god krenete vodi u nečije dvorište. Sad, evo i ovo, kao vodi u dvorište. Eto, vratili smo se. Evo, sad smo opet odavde smo došli, na početku. Sad idemo ovdje da vidimo šta ima i dole ćemo se vratiti. Ja mislim da se može krug napraviti. Evo ovdje super sređeno. Koliko je fascinantno. Mislim, neću ja obići sve ovo detaljno, ovo je veliko. Ima ga. Sad treba ovo prije vidjeti koji šta odat, ono, da vidimo koliko je zanimljivo i tako na tu temu. Ali evo, svakako ćemo pogledat da vidimo šta nudi ova strana. Evo, ima put ovdje. Mostić. Jel. Ovdje svak sebi metar skrčio. Mislim, ovdje baš vrijedi imat. Ovo su sve vikendce. Ne vjerujem da ljudi žive ovdje. Ovo ono, turistički. Najprije. Evo da vidimo ovamo. Ovaj dole put će možda u budućnosti nekad prorat. Ići ovo sve dodala. Ništa onom, vidite ovi uličica. Može li se ovdje izaći ovom cestom? Ne može, ovo je slijepa ulica. Znači ovdje ne možemo dalje. Hvala puno, prijatno. Eto, vidjeli ste ovo, slijepa ulica. Sad idemo da vidimo drugi dio još koji je ostao. Tamo gdje su oni glavni konobe i restorani. Evo nas ponovo na ovoj glavnoj danas rut za naše ovo hodanje po otocima Janj. Evo nas sad
Ušli smo u Vulčicu. Evo ovdje mogu se suveniri kupiti. Ovdje se nalazi i prašuma Janj, koja je strogi prirodni rezervat s površinom od 295 hektara. Od te površine izdvojeno je 58 hektara u kojima je zabranjeno iskorištavanje šume i bilo kakva ljudska djelatnost. Prašumu čine stabla, bukve i jele, ali i javora, brijesta, jasena i smreke. I sad ovo je ovdje mjestašce. U blizini se nalaze naseljena mjesta Babići, Brdo, Vagan, Vodica, Gorica, Grbavica, Grijeda, Đukići, Kneževići. Vidite, ima ovi ovdje, baš sređeni. Evo, sad ćemo da vidimo ovdje. Evo ima, hajmo da vidimo ovdje. Evo mi ovako istražujemo. Vidite kako ima sređeno, cijeli ovaj dio je sređen. Baš kako je čovjek lijepo napravio. Možda mu je ovo kamen iznad. Au. Gledajte kolika vodovodna cijev ovo. Wow. Gledajte ovo ovdje. Ovo je ovdje nedostupno, bar ja mislim. Jes. Ili baš neku tajnu. Možda može ovdje. Ajmo vid. Au, ne može. Ne može ovdje. Mi došli straži cijele otoke. Možda ovdje? Evo, čim imaju stepence. Da vidimo ovdje. Pa mora se moći ovo snimiti. Wow. Oj, ovo je ovdje baš nevjerojatno. Nevjerovatno. Idemo dalje. A mora biti pogled nekako na ovu ovdje. Ovo ko iz zatvora da gledamo. Idemo dalje, da vidimo. Wow. Ovdje mjesto, gdje si šta ima? Gledaj to. Kako je lijepo. Nevjerovatno. Idemo sad ovamo ovo. Wow. Evo ga, kod ne upade. Jo, ne znam šta vam prije snimu. Gledajte ovo.
Huk janja u centralnim dijelovima Janskih otoka posjetioca naprosto tjera da zaborave na svakodnevne brige i prepuste se uživanju u moći prirode. 4 km od izvora rijeke Janj nalaze se Janske otoke, najpoznatije i najatraktivnije izletište u Šipovu. U neposrednoj blizini nalazi se i prašuma Janj, strogo zaštićeni prirodni rezervat, zaštićen UNESCO-om, kao i manastir Glogovac. U blizini ovih Janskih otoka nalaze se i dva fantastična vodopada. Eto, ljudi, možete vidjeti Janske otoke iz neke druge perspektive. Nismo ulazili u ove konobe. Vidjet ćete zanimljivu turu. Evo, isto je ovako, da svratimo u konobu tamo. Prelijepo. Motorista dosta svraća. Ljudi, ako niste zapratili kanal, zapratite. Ako vam se svidi ova nevjerojatna avantura, ostavite lajkić, podijelite prijateljima. Ovo je nešto nevjerojatno.